Pa dobro, sad je ovo prerastao stvarno pravu manifestaciju. Prvi maraton, sjećam se kad je bio sam početak, izazov, pola ljudi nije znalo uopće gdje je ist, kako to izgleda. I stvarno bilo nas je, mislim, 20-ak, 30, veoma mali broj. A danas je, vidite, preraslo da dolazi za 150-200 plivača i ovo je nešto stvarno sad gušto ako doći ovdje. A moram reći da, pored toga da je ovo, ajmo reći, netaknuta priroda, u sve ostale maratone ovdje je takvo okruženje, takvo more da praktički možete piti ko vodu. S jednom riječju, uživancija. Ovdje na istu su nastupili manje više svi reprezentativci, s tim da evo Karla je, koja je iako je ozlijeđena, znači ta ozljeda je recimo dosta problematična, međutim što sa plivačkog aspekta može se recimo odraditi utrka dosta dobro i Karla je to odradila najbolje moguće na univerzijadi, uzela je medalju, to je ujedno jedina medalja za Hrvatsku. Maraton napreduje jako dobro. Prvom izdanju imali smo 29 plivačica i plivača, polako smo povećali taj broj iz godine u godinu, a onda veliko povećanje je uslijedilo kada smo uvršteni u službeni kalendar Cro Cupa i kada smo postali utrka koja se bodove za Kup Hrvatske. Svake godine imamo veliko povećanje, evo ove godine smo imali rekordnih 121 plivači i plivačica. Pa je, struja bila, bili su valovi, puhao vjetar i sigurno je to utjecalo i na rezultat i na naše plivanje. Plivat po Hrvatskoj, stvarno je nešto posebno. Ovo sve vanka je druga klasa i ne može se mjeriti, stvarno. I 17. Kako? Šito! Samo... Inače u poretku Kupa Hrvatske, vodeći u muškoj konkurenciji Roko Čopac iz kluba daljinskog plivanja Splita, u ženskoj je vodeća Dina Levačić iz tog istog kluba, dok je u ovoj utrci prvo mjesto odnio zaista za dijelić sekunde Ivan Šitić, njegov klubski kolega, drugi je bio Duje Milan, prošlogodišnji ukupni pobjednik Cro Cupa, a treći Roko Čopac, a u ženskoj konkurenciji, dakle, osim spomenute, Dina Levačić je bila druga na ovoj utrci, pobjednica, naša najbolja plivačica i olimpijka svih vremena, Karla Šitić, dok je treće mjesto osvojila Nika Pečić iz kluba daljinsko plivanje iz Primorje iz Rijeke. Pa osjećaj odličan, jako sam zadovoljan isplivanim rezultatom i stvarno bila je fantastična utrka. Pa jako dobro organizirano, doduše bilo je malo nevremena, ali to nije bilo moguće odgoditi, tako da.